Povodom obilježavanja Svjetskog dana zaštite životne sredine u vrtiću Bambi u Banja Luci otkriven je mural posvećen prirodnoj sredini. Cilj je da nauči i podsjeti najmlađe, ali i one starije, šta je priroda i kako se prema njoj ophoditi. Čovjek je dio prirode i treba da je čuva, to je poruka koju je Nataša Konjević pokušala da prenese oslikavanje murala u vrtiću Bambi. Ovim muralom sam htjela da prikažem kako ja vidim suživot čovjeka i prirode, jer primijetila sam da često kada pričamo o prirodi, čovjeka ne doživljavamo kao dio prirode, nego kao poseban entitet, a to nije tačno. Banjalučki vrtići zajedno sa gradom, a uz podršku razvojnog programa Ujedinjenih nacija te inicijativu Srpske, do sada su realizovali niz projekata energetske efikasnosti. Konačno započeli sa idejom koju mi u Centru za preškolsko vaspitanje imamo, a to je da vrtiće učinimo kako iznutra radosnim, tako i izvana. To treba da bude najveselija zgrada u naselju. Ministarstvo za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju planira energetski obnoviti dva banjalučka vrtića, Naša djeca i Neven, na inicijativu predsjednice Srpske Željke Cvijanović. Ovaj mural će vjerovatno znači nama, građanima Banjaluke, znači nama iz institucija kako lokalne zajednice grada Banjaluke, tako i vlade Republike Srpske i svim ministrima u vladi Republike Srpske, a najviše će, ko što kaže, značiti ovoj dječici koja će boraviti ipak u obnovljenom vrtiću. Evo i ovaj mural ovdje koga imamo pored sebe nas upravo na to podsjeća i usmjerava da vodimo računa o kvalitetu i zaštiti životne sredine. Ja sam uvjeren da ćemo svi zajedno kao nosioci ovih aktivnosti u ovoj oblasti biti okupljeni sa najvećom i najljepšom voljom da napravimo nove rezultate u ovoj oblasti u narednom periodu. Oslikavanje murala podržao je razvojni program Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini, koji različitim projektima utiče na razvoj i zaštitu prirodne okoline.